Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Idemo danas slobodnim stilom, imamo pitanja i odgovore. Baš divno pitanje sam dobila putem maila. Pitanje se zapravo odnosi na ono kako mi možemo prepoznati je li naša želja uistinu naša, je li ono što mislimo da želimo uistinu želimo, je li to naša želja ili je to, tako rekuć, toksična želja nekako preuzeta od narcisa, preuzeta od odnosa s narcisom. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite, hvala svim mojim polaznicima edukacijskih programa. Evo, završavamo edukacijski program Kako pobijediti suovisnost i zavoljeti sebe. Naravno, čitajte u opisu videa edukacijske programe koji kreću na jesen. Idemo mi na našu temu, kaže ovako. Pitanje jest: kako znamo da ono što želimo nakon odnosa s narcisom nije toksična želja, da to nije emotivno suovisna želja, da to nije želja koja je na neki nesvjestan način povezana s narcisom, već da je to ono što zaista želimo? Na primjer, kao slobodni ljudi i blokirano kontakte s bivšim narcisom, kako znamo da mjesto na koje želimo otići, a na kojem smo bili s bivšim narcisom za vrijeme veze, kako znamo da je odlazak na to mjesto naša zdrava želja i izbor, a ne toksična, to jest da nije povezana s bivšim narcisom? Da li nam o tome govori i to ovisno o tome koliko je vremena prošlo od prekida? Na primjer, naš prekid se dogodio prije godinu i pol, a sama veza je trajala godinu i mjeseca. Ja želim posjetiti grad u inozemstvu koji ima veze s njime. Naime, govorim o problematici otkrića lijepih mjesta, festivala i hrane koju smo otkrili s narcisom i tijekom te veze, samo da napomenem da tu hranu, festival, mjesta ne volim zbog njega, nego sam te životne ljepote i radosti otkrila za vrijeme s njime. Dakle, da sam to otkrila s nekim drugim, bili bi isto, naprosto mi se sviđa taj grad, ukusna mi je ta hrana, zabavan festival i slično. Da li se prekidom s narcisom mi moramo prekinuti i sa svime onime što smo otkrili i zavoljeli na putu tog našeg toksičnog odnosa? Kada sam ja razmišljala o našem prekidu i kroz ovu temu sam prošla, a to je da ako prekinemo, neću moći putovati, ići, vidjeti, otkrivati mjesta na kojima sam bila s njim. I sama sam sebi odgovorila da ja ne trebam njega da bih tamo išla, odnosno da ja tamo mogu otići i bez njega. Da je žalosno ako sam ja s njime samo da bih mogla putovati i uživati u tim mjestima. Na samom kraju veze sam razmišljala u tom smjeru, kada sam toliko puta ponavljajuća nehumana ponašanja, da sam shvatila da je već jednom vrijeme da odem od njega. Da li je prekid s narcisom i prekid s tim stvarima, mjestima koja smo otkrili s njime? Bila bih vam zahvalna kad biste na ovu temu mogli snimiti video. Evo, hvala puno na pitanju i evo videa. Mislim, tema je zapravo vrlo aktualna obzirom i na doba godine. Svi nekako, nadam se da mnogi razmišljamo o godišnjem odmoru, potencijalno putovanjima, o nekim lijepim mjestima i uistinu ovo pitanje putovanja u kontekstu odnosa s narcisom postaje, pa ja se usudim reći, delikatno. I zato baš je nekako dobra tema. Prvo ću nekako reći šta znači naša želja, šta znači suovisna želja. Znači, suovisna želja nije naša želja, nego naše uvjeravanje da želimo nešto što zapravo suštinski ne želimo, a sebe uvjeravamo da želimo to što želimo, uvjetno rečeno, a kako bismo udovoljili toksičnom partneru. Kako mi možemo razlikovati? Pa zapravo ovo je vrlo jednostavno. Mi kada je želja uistinu naša, mi nju na neki način osjetimo svim svojim bićem. Ali šta to znači? To znači
mi ju ne propitujemo. Znači, mi se ne pitamo želim li ja ovo ili ja ne želim, nego jednostavno doslovce znamo da je to naše i znamo da je to naša želja. Recimo, meni bi tu bilo recimo adekvatno kao, znate ono, imate omiljenu hranu, recimo volite čokoladu. Pitate li se ikad volite li čokoladu ili ne? Znači, na taj način mi znamo da je želja uistinu naša. Znači, mi nju jednostavno osjetimo unutar sebe. Ona je dio nas. Problem naravno je kada mi jesmo suovisni, onda je teško razgraničiti šta je dio nas, a šta nije dio nas. Međutim, neka osnovna polaznica za razmišljanje je propitujem li ja to ili ne. I jesam li nesigurna u onaj odgovor koji sebi dam kroz to propitivanje? Jer čim sam nesigurna i čim se nekako duboko propitujem, čak na neki način pretjerano razmišljam o tome, to znači da tu postoje neka pitanja koja nisam sebi odgovorila i zapravo treba obratiti pozornost na ta pitanja. Što se tiče vremenskog perioda nakon prekida korelirano sa dužinom trajanja veze, tu vrijedi ono i univerzalno pravilo, a to je dajte si vrijeme odžalovati prekid odnosa. Svaki prekid odnosa je težak. Prekid odnosa sa narcisom je uistinu jedna posebna dimenzija težine i ne postoji tu univerzalna formula koliko je vremena potrebno za odžalovati. Stvarno je to individualno, ovisi i o temperamentu i o karakteru, životnim okolnostima. Međutim, dajte si sve vrijeme koje vam je potrebno. I ako imate poteškoća u tom žalovanju, potražite pomoć. Naša je dužnost pomoći sebi. I u tom smislu, zašto je bitno ovo vrijeme žalovanja? Zato što mjesta koja mi jesmo posjećivali s tim toksičnim partnerom će biti trigerirajuća. Zašto ovo naglašavam? Zato što da odgovorim na pitanje da li sa prekidom s narcisom mi moramo prekinuti i sa svime onime što smo otkrili i zavoljeli na putu tog našeg toksičnog odnosa? Apsolutno ne. To je isto pitanje granica. To je isto pitanje granica u onom smislu da jedno je odnos, jedno je ta toksična osoba, a sasvim drugo je iskustvo koje donosi određeno mjesto, određena situacija, određeni događaj. I mislim da je to bitno razgraničiti. I u tom smislu, mi ako određena mjesta i određene situacije, određene aktivnosti povezujemo samo i isključivo s narcisom, a nakon prekida, mi potencijalno sebi uskraćujemo živopisna iskustva koja nam pričinjavaju veliko zadovoljstvo i veliku radost. Šta time hoću reći? I ovo je možda specifično baš za odnose s manipulatorima, zato što u fazi love bombinga ovi ljudi nama uistinu ugađaju na neslučajne načine i jako često, gotovo je to pravilo, jako često mi s tim ljudima doživimo stvari koje nikad nismo doživjeli, posjetimo mjesta koja nismo posjetili i spoznamo da nam se to dopada, da nam to pričinjava veliko zadovoljstvo. Šteta bi bilo prekidati te aktivnosti i ta putovanja i odreći se tih mjesta zato što smo prekinuli određeni odnos. Ja sam čak stava da je naša dužnost osigurati sebi nove uspomene i na neki način dati poštovanje i uvažavanje tim mjestima, tim lokalitetima i tim aktivnostima koje oni
zaslužuju. Ovo je možda najjednostavnije objasniti kroz primjer i ovo će biti moj primjer. To sam ja počela putovanjem u Rim. Naime, meni u životu uvijek bila velika želja posjetiti Rim, međutim nikako mi se to nije ugodilo i to je bilo putovanje na koje sam ja otišla sa mojim bivšim partnerom. I sjećam se da je meni znate, Rim je veličanstveni grad, veličanstvena metropola, ne postoji grad kao Rim. Naravno, to ne važi samo za Rim, jel? I meni je to sjećanje na Rim zapravo bilo dosta i ne tako lijepo, jer je bilo bitno obojeno nekim situacijama koje sam ja imala s tim čovjekom tijekom te posjete. I jedan tako veličanstveni grad je meni bio u jednoj dosta, tako rekoć, osrednjoj uspomeni, što je zapravo velika nepravda tom vječitom Rimu. I nakon, usudim se reći mnogo godina kasnije, nakon i iseljenja i ostalog, ja odlučim ponovno otići u Rim u vlastitom aranžmanu i moram priznati da sam ja dugo promišljala hoću li otići na to putovanje i plašila sam se kako ću doživjeti taj grad. Međutim, nekako sam slušala upravo onoj svoj unutarnji glas i to je ono a konto stvarne želje ili toksične želje. I unatoč toj zebnji, tom nekom mikrostrahu koji je postojao u meni, zapravo to je bilo neki osjećaj neizvjesnosti, ja odlučim otići u Rim. I pokaže se da je taj Rim mnogo bolje nego što sam ja ikad mogla zamisliti. I što je dodatna dimenzija tog iskustva, ja nakon toga više Rim ne povezujem s tim čovjekom nego sa mojim iskustvom. I u tom smislu, ja stvarno držim da smo mi dužni sebi dati ta iskustva koja želimo, ta putovanja koja želimo, i također smo dužni i prema tim divnim destinacijama dati im ono poštovanje koje one zaslužuju, znači od možda osrednjih, a potencijalno i ružnih uspomena napraviti lijepe, tako što ćemo otići na ta mjesta ponovno. Tako da dajte si te trenutke, popravite svoje uspomene. Možete to napraviti i kao svojevrsnu onako zadaću. Idem, znam jednu osobu koja uvijek kaže svaka godina jedna destinacija. Tako da nije to možda loše, jer na taj način ćete spoznati i doživjeti sve ovo iznova. I sigurno mnogo ljepše, jer ste vi drukčiji i transformirani. Evo, dapače, otisnite se u te pustolovine, mislim da nećete zažaliti. Naravno, ipak jedna riječ upozorenja, činite to kad ste iseljeni, činite to kad ste dovoljno stabilni, jer te situacije jesu trigerirajuće i računajte s tim. Međutim, ne plašite se trigera, nego iz jednog sigurnog mjesta dajte sebi nove i ljepše uspomene. Evo, hvala puno na pitanju, hvala puno na ovom nadahnuću, hvala vam svima na vremenu. Dapače, iskomentirajte ako imate iskustva. Oslušajte reklame do kraja, možete me jednokratno podržati, super zahvala, mali gumb dolje desno. Imamo u petak live, tako da pače, pridružite se, znači imat ćemo pitanje i odgovore.
Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!